Vijeće Hrvatskog sabora saslušava glavnog državnog odvjetnika zbog propusta DORH-a u slučaju Sabljak. MOST je, ja bih rekao, najupornija i najdosljednija antikorupcijska snaga u Hrvatskoj. Jedin imamo konkretna antikorupcijska rješenja, ali ovo je sustav koji se gradio 20 i više godina. Nije ga lako sloviti taj koruptivni sustav i ako mi u potpunosti u ovom trenutku ne riješimo pitanje korupcije u hrvatskom društvu, onda će to riješiti ove mlade snage koje stoje ovdje iza mene, mladi mostovci koji će tu borbu nastaviti. Znači, sazvao sam ovu konferenciju kako bi skrenuo pozornost da će danas na zatvorenoj sjednici Antikorupcijskog vijeća Hrvatskog sabora svjedočiti, odnosno bit će saslušan glavni državni odvjetnik Dražen Jelenić radi novih dokumenata koji potvrđuju da je glavni inspektor Ministarstva vanjskih poslova Božić utvrđivao činjenice o vlastitim kaznenim djelima. Marija Vučko je ožujku negirala da je osumnjičeni inspektor Božić utvrđivao sve činjenice o vlastitoj kaznenoj odgovornosti. Međutim, novi dokumenti potvrđuju da je Damir Božić upravljao postupkom utvrđivanja činjenica dostavljenih DORH-u, nakon čega je DORH odbacio prijavu o kaznenoj odgovornosti inspektora Božića i diplomata u Australiji i SAD-u. Znači, ovi dokumenti koje imaju u posjedu svi članovi Antikorupcijskog vijeća teško inkriminiraju rad najodgovornijih osoba državnog odvjetništva i Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Njih je diplomat Sabljak dostavio Antikorupcijskom vijeću na sjednici na koju nije došao pozvani ministar Grlić Radman. Da stvar bude gora, svi vi dobro ste upoznati sa slučajem Finska. Znači, ministar Grlić Radman već mjesecima krši poslovnik sabora jer odbija Antikorupcijskom vijeću dostaviti spis o korespondenciji između MVP-a i DORH-a, a isto tako, znači isto kao u slučaju Finska, odbija dostaviti putne naloge iz Australije o putovanjima službenice Bertoša Kušen za vrijeme dok je kršila propise i nije dolazila na svoje radno mjesto u konzulatu u Sidneju. Ona je bila sa svojim mužem, vjerojatno je muž izdavao putne naloge, tu su se uzimala ogromna sredstva i vjerujte mi, možda vam se to ne čini sada tako, ali ovdje u ovoj aferi će pasti mnoge glave koje znače dosta u hrvatskoj politici. Čak i neki koji pretendiraju na čelna mjesta u Hrvatskoj demokratskoj zajednici i iza čijih glava stoji nekakva aureola poštenja.